Ajmo se vratiti 6 mjeseci unazad. Ajmo zamisliti da je siječanj godine gospodnje 2023. I prisjetimo se o čemu su govorili Filipović i Plenković. Znali su točno kolika je cijena kifle, znali su točno kolika je cijena lopatice, znali su koliko košta litra ulja. Znali su, mogli su saznati. Idemo 6 mjeseci naprijed. Iako po zakonu koji uređuje njihov rad, i jedan i drugi moraju itekako znati kakvo je stanje na tržištu plina i kakve se cijene tamo događaju, nijedan i drugi sad odjednom ne znaju ništa. I opet se vraćamo na onu situaciju gdje Forrest Gump dolazi do semafora i ne zna stisnuti dugme da bi prešao na drugu stranu ceste. Dakle, tvoj posao i Filipoviću i Plenkoviću je da znaš što se događa sa tržištem plina, ali još više, tvoj posao je da znaš šta se događa sa kompanijom koja je u 100% državnom vlasništvu i koju su hrvatski građani svojim novcem dokapitalizirali kako bi se pokrili njeni gubici. Dakle, ovdje se radi ili o potpunoj nesposobnosti koja je dovela do štete za HEP i bogaćenja za neke, ili se radi o kriminalu. Što je od toga dvoga, utvrdit će, nadam se, DORH, ako budu u stanju raditi, jer s obzirom na štrajk koji se trenutno događa, možda od srijede ne budu mogli istraživati ništa, pa ni ovo, pa je legitimno zapitati se nije li držanje ljudi u štrajku i neudovoljavanje njihovim legitimnim zahtjevima namjerno kako bi se spriječilo DORH i sudove da rade i postupaju. Što vi mislite?